Tokom vikenda građani Sarajeva imali su priliku posjetiti jedan nesvakidašnji ulični performans. Održan je Beton Fest, prvi festival trodimenzionalnog uličnog crtanja u regionu. Sarajevo se tako pridružilo ostatku svijeta koji već 40 godina obilježava sjećanje na madonare, svjetske putnike koji su obilazili gradove i crtali po ulicama i trgovima. Ulično slikanje ili street paint festival održava se svake godine u gradovima širom svijeta. Ovakva vrsta festivala spaja mlade likovne umjetnike koji na taj način razmijenjuju znanja, vještine i iskustva. Želja organizatora Sarajevskog festivala bila je barem na kratko pretvoriti naš glavni grad u umjetničku sliku. Generalni cilj je pomoći likovnim umjetnicima. Evo, recimo, da nije Beton Festa, ne bi Sarajevo ni Bosna i Hercegovina znala kakve likovne talente ima. I da u stvari je veoma potrebno ulagati u kulturu, ne kao do sad. Festival je fenomenalno prošao. Nisam očekivao uopće da će tako fenomenalno biti. To je stvarno sve prevazišlo što smo očekivali. Šta je ono što privuče jednog umjetnika da se bavi ovim? Pa privuče jednostavno da se pokaže na ulici svoj rad, svoj talent i da uljepša ljudima, malo da im na nje osmijeh na lice. Festival je završen dodjelom nagrada za najbolje crteže. Okupio je 30 mladih umjetnika iz Bosne i Hercegovine i Srbije, a ugostio je i tri eminentna gosta, svjetski poznata crtača Filipa Mrvelja, Giovanu Lapietru i Matthewa Maya. Lijepo je biti ovdje. Volim raditi street paint jer je to posebna umjetnost. Ljudi gledaju sam proces rada, morate se prilagoditi uslovima, radite vani, tako da je to uvijek posebno iskustvo. Prvi street paint festival je održan u Italiji u znak sjećanja na madonare koji su vjekovima putovali kroz staru Italiju i zarađivali slikajući po ulicama. Uglavnom su slikali vjerske motive, pogotovo djevicu Mariju, po čemu su i dobili naziv madonari. Tokom Drugog svjetskog rata gubi im se svaki trag i od 1972. godine počinje obilježavanje sjećanja na njih.